Jedna od najvećih tankerskih tragedija u Europi u kojoj je poginulo 53 ljudi i koja je zavila Hrvatsku u crno, dogodila se 14. prosinca 1960. u Bosporu, kada su se sudarili grčki tanker World Harmony i naš tanker Petar Zoranić. S navoza 3. maja, porinut godinu prije, za zadarsku tankersku plovidbu, plovio je samo 103 dana. Na svoje posljednje putovanje, Petar Zoranić je zaplovio iz crnomorske luke Tuapse prema Hamburgu, nakrcan s 12.000 tona lako zapaljivog benzina i 11.000 tona dizelskog goriva. Tankerom je zapovjedao jedan od najuglednijih pomoraca, kapetan Anton Sablić. Na Zoraniću su ukupno bile 52 osobe. Tijekom plovidbe kroz Bospor u noći je kormilo preuzeo turski peljar i prema pravilima u tjesnacu plovio azijskom stranom. Plovidba je tekla mirno sve dok se na radaru nije pojavio velik brod koji je izravno sjekao Zoranićev kurs. Grčki tanker World Harmony, koji je prazan plovio u Crno more, unatoč snažnim zvukovima sirene silovito je udario Zoranićev tank s benzinom. Slijedila je strahovita eksplozija. Plamena buktinja usvijetila je cijeli Istanbul, a požar je prijetio skladištima nafte na obali i kućama. Plutajući prema obali, Zoranić je udario u usidreni veliki putnički brod Tarsus, koji je doskora postao trećom žrtvom bosporskog pakla. U strašnoj tragediji živote su izgubili 21 pomorac s Petra Zoranića, s njim i turski peljar, i 29 pomoraca s grčkog tankera te dvojica turskih carinika na brodu Tarsus. Istraga je pokazala da je za tešku nesreću kriv grčki tanker jer je plovio bez peljara i pogrešnom stranom tjesnaca. No, zlosretna priča o Petru Zoraniću nije tu završila. Nasukan u plićaku, zadarski je brod gorio još punih 55 dana poslije nesreće. Sličan primjer nije zabilježen u povijesti tankerskih nesreća, pa tako zlosretnom tankeru Petru Zoraniću pripada posebno mjesto na najtamnijim stranicama pomorskih kronika.